Dragi moji ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Evo danas malo drugačiji video. Idemo ovdje napraviti jedan krug. Probat ću, ne znam da li se može, ali sreser, drače i penjanje prema dolu Janjini, ali prema naselju do. Evo, idemo polako, se ovdje spuštamo. Malo vidite, otvara se pogled. Ovo dolje je sreser. Srese, tamo su vinogorja, desno je Neum i Pelješki most. Ovo je malo ribarsko naselje Srese. To će biti više šetnja. Tu je odvojak, koliko vidim ulica. A mi idemo baš dolje do centra, pa ćemo vidjeti možda plažu, grad i to. I onda trebala bi biti od Sresera do Drače šetnica uz more, znači to je plan za danas. Ulazimo u samo mjesto i evo malo da vidite, zvonik od crkve, more i dolje se vidi Pelješki most. Znači Sreser je ovdje kod Pelješkog, ima dobar pogled na Pelješki most, vidjet ćemo još iz centra, vjerojatno još i bolje. Pa idemo sad u samo mjesto. I tu smo u centru, infotabla, smještaj, parkiralište, kafe, bar, plaža, tržnica, info, crkva, restoran, trgovina, dječje igralište i šetnica. To je naš cilj za danas, Sreser, Drača. To ću vam pokazati. Pa sad idemo plaža, ovo prema centru i tržnica. Evo ovdje već vidimo more, konoba, a mi sad idemo, tu smo, idemo ovdje do centra. Evo palme, to je već jako lijepo. Trgovina. I to je najbolji dio, plaža i centar naselja. Vidim, ima male djece, to baš nije dobro za snimanje. Dalje idemo ovdje tamo do klupice. I to je to, tamo ćemo dalje po šetnici. I vidjeli ste, piše promjene šetnice, tako da nadam se da ide cijelim putem skroz do Drača. Evo nas. Tu je malo iza, most je malo iza ovog kotočića. To ne mogu vam baš najbolje pokazati. I ovdje dolje je ostatak Sresera. Tamo je Neretva, Ploče, a ovdje dolje je Neum. Gdje je plaža je vjerojatno ondje dolje. Da, i dolje je opet puno djece. Da vidite i mene. Tu smo. Centar Sresera. Idemo sad ovdje po šetnici prema Dračama. Ovdje je neki spomenik. Miće Marinović, 43. znači drugi svjetski rat, vjerojatno neki heroj. Tu se gradi luka, ovdje je konoba testa, iako svira muzika, pa nećemo biti dugo zbog YouTube-a.
Evo opet se vidi Pelješki most. Dobar dan. I tu je crkva. Ne znam da li je otvorena. Jeste. Ajde idemo malo pogledati. Crkva Male Gospe Sresre. Možete pauzirati, pročitati sve. 1396. kao crkva Svete Marije izgrađena. Arheološki lokaliteti. Si lijepo. Evo malo da prošećemo. Pa ćemo nastaviti šetnicom. Tamo sad se vidi. Od crkve se lijepo vidi most. A tu je i groblje. Ne samo crkva. Da vidimo. Tako, da zakrijem sunce. 8 sati. Janjina, Sresre. 19 sati. 9. nedjelje kroz godinu. Ne znam. Da li je to samo jedan dan misa? A ne, ima 10. nedjelja kroz godinu, 9. i 6. Evo, nedjelju ima misa. Možda odemo na misu. Ne znam još točno. Ja obično izbjegavam puno ljudi, ali... Na misama sam ponekad. Ovdje gori. Eto, zvonik. Jako lijepa crkva. Zvonik je od kamena. Znači, baš kao što piše, s 1300 te vjerujem. Dobro, nije baš iz te godine, ali stara crkva. Evo ga. Idemo dalje prema šetnici, idemo. Evo nas ovdje kod plaže. Malo me more zavljava. Tu sam na najisturenijem dijelu. Vidite. Evo ga. Dalje se ne može u more. Tu je kao dječje igralište. I most. Ne možete pogriješiti. I tamo je Neum iza mosta. Vidite ovo naselje. Jako lijepo. I ovdje sad sunce zalazi, tako da se baš i ne vidi. A vidi se, ali... Evo, Sresre. I točno tu od Sresera pa dalje do Stona, to je sve Malostonski zaljev. I ovo tu gdje se nalazimo, tu je posebni rezervat prirode, ili kako, Malo more. Malostonski zaljev i Malo more. Mislim da se tako zove. Rezervat mora i prirode. To je to. Idemo sad dalje šetnicom prema Dračama. Idemo. Šetnica. Evo, lagano šećemo. Još smo u Sreseru. Tu su lijepe palme i most. Pa. Mislim da je lijep kadar. Pa da malo snimimo. A iznenađujuće skroz do ovdje se može. Ljudi dođu s automobilom. Idemo dalje. Hodamo. Vidite, šetnica je super. Evo jedan gliser. Šetnica je super. Napravljena. Izgrađena, znači nemate problema. Sa svjetiljkama. I mislim da traje možda nekih 20 minuta do Drača. Pelješki most cijelo vrijeme na lijevoj strani. Kad su one specijalne prigode, onda je vjerojatno najljepše.
kad je osvjetljen most u nekim bojama ili nešto. Evo, tu smo. Na Sresr. I mi sad hodamo šetnicom. Desna strana. Možda ovdje već vidimo drače, a možda i ne. Tamo ravno, tamo dolje su drače. Ali ima podosta, možda i pola sata. A budući da je osvjetljeno, nije uopće problema. Možete i noću, kad nije tako vruće. Lijepo. Idemo dalje prema dračama. I još smo bliže dračama. U dračama prije izađe sunce nego u Sresr. Tako da možda možete tu vidjeti zalazak sunca i onda otići do Sresra. Most, šetnica. I idemo dalje. Vidite ovo. Pješčani ulaz. I samo sad vidite ovaj izlaz. Kamenje lijevo, kamenje desno. I most. Da može ljepše. Evo ga, malo sam se namočio. Možda je malo prohladno van vode, jer već sunce zalazi, ali zato vidite taj pogled. I sad smo skoro kod drača. Neki planina. Tamo bi mogla biti neprobiče, tako nekako naziv. To je novo vršten vrh. Dolje poslije Stona. Prema Dubrovniku. Kako je lijepo. Tu smo. I recimo samo da je ovo blizu mene, blizu moje kuće. Malo sam prošetao da vam snimim plaže i pogled. Ako neko hoće sa mnom, nek se javi pa ćemo vidjeti. Ako je neki gledatelj ili gledateljica, pogotovo ako je član, možemo se dogovoriti, iako da, znate da kuća još nije baš najljepša, ali najbolje sređena, ali može se prespavati. I vidite kakve su plaže, znači to je najbitnije more, a još nismo ni bili na zapadnoj obali, tamo prema Mljetu i prema Korčuli, tamo nismo ni isprobavali plaže. Žuljana i još mnogo lijepih plaža. Evo, pa sad malo dok mi se noge posuše, nastavljamo prema dračama. Ovdje u šetnicu imate i puno ovako malih pješčanih plaža. Vidite.
Čak ima i drveća i hladovine. Ja kako, lijepo. I tu smo, Drače, polako ulazimo. Naselje, evo prva kuća u Dračama. Tu sad negdje moramo naći prolaz desno za dol. Evo, prošli smo šetnicu. Sunce polako zalazi. Nije vruće, malo smo se okupali, da, nisam baš skroz u vodu ušao, da sam se malo noge smočio. I tako, ali toplo je more, mogao sam se i kupati. Evo, to je to, idemo pa ćemo vidjeti da li ću ići skroz u Drače ili možda ovdje negdje sad vodi desno cesta. Idemo, još jedan pogled. Evo, tu sam u centru Drača skrenuo na ovu cestu. Idemo lagano ovdje gore, pa ćemo vidjeti jesmo li na dobrom putu. Idemo, lagano se penjemo od Drača, evo pogled jedan dosta lijep, novi maslinik. I već ispred nas vidimo kuće, tako da skoro smo stigli u dolu. Sljedeće će vjerojatno biti završetak. Evo, svjetla su se upalila na mostu. Nadam se da vidite treperenje. Idemo, lagano se penjemo od Drača. Evo pogled jedan dosta lijep. Novi maslinik. I već ispred nas vidimo kuće, tako da skoro smo stigli u dolu. Sljedeće će vjerojatno biti završetak. Evo, svjetla su se upalila na mostu. Nadam se da vidite treperenje. Idemo, gore je naselje dol. A ovdje je put do heliodroma. Tamo negdje, to još nisam istražio. Morat ću vam jednom pokazati vjerojatno. Evo, još jednom pogled na Pelješki most. I to je to, to je otprilike danas naš plan. Ovdje vidite znak Janje na desno, Sreser lijevo. Mi smo išli dolje Sreser, Drače i ovdje smo se vratili jedan krug. Evo, to je to za danas, nadam se da vam se video svidio. Ako vam se svidio, kliknite like, pretplatite se, pogledajte još neke od mojih videa. I kao uvijek postanite član. Član. Ne znam sad da sam već stavio ili nisam, ali pripremio sam jednu novu grafiku gdje ćete moći vidjeti svako članstvo, moj plan, šta planiramo bići, pa ako ću imati toliko članova, onda ćemo vjerojatno stvariti neki od tih ciljeva ili barem pokušati. Evo, to je to za danas, pozdrav i vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!